cijenjeni posjetitelji, lijep pozdrav, evo zahvaljujem što ste došli na ovo zadnje predavanje u našem ciklusu. Izdržali smo 2 mjeseca svaki četvrtak na ovim izuzetno zanimljivim predavanjima na temu arheologije u gradu Sisku. Vidjeli smo da zapravo postoji cijeli niz zanimljivih, interesantnih tema na kojima su u principu radili istraživači koji nisu iz Siska nego iz drugih institucija, iz drugih sredina, ali evo ga ovom prigodom su prezentirali svoj rad nama Siščanima, zapravo prezentirali su Sisak kakav mi Siščani još nismo do sada upoznali. Znali smo normalno o rimskoj povijesti, znali smo o nekim stvarima, ali ovo su u principu nova, recentna istraživanja o kojima, osim stručnih krugova, ova druga nekakva populacija zapravo nije znala puno. Evo kažem, 2 mjeseca predavanja. Ja sad nekako računam da bi u drugoj polovici godine opet pokrenuo nekakav niz predavanja, jer još uvijek postoje teme, dakle ova tema nije nikako iskorištena do kraja, a nekako bi se poklopila i s ovom našom godinom koju obilježavamo 2050 godina dolaska Oktavijana na prostor Siska, osvajanja Segestice, dakle to je onaj naš projekt 35. godina prije Krista koji radimo zajedno s Arheološkim muzejom u Zagrebu. Dakle, ove godine u principu možemo potpuno iskoristiti za populariziranje arheologije na prostoru grada Siska. Evo da ja ne duljim, dakle ja bih vam htio predstaviti doktoricu znanosti Inu Miloglav sa Odsjeka za arheologiju Filozofskog fakulteta u Zagrebu. Prije par tjedana smo imali njezinog kolegu Domagoja Tončinića koji je govorio o vojnim logorima na prostoru Siscije. Ina je doktorirala 2012. godine s temom kasna vučedolska kultura na području Bosutske nizine na temelju keramičkih nalaza. Od 2005. godine na Filozofskom fakultetu, a od 2010. do 2014. godine kopala je na arheološkom lokalitetu Sveti Kvirin. Dakle, ona je 4 godine ovdje u kontinuitetu radila na ovome prostoru i ako neko zna nešto o novim nalazima, onda je zapravo Ina prava osoba. Dakle, njezino predavanje se naziva Arheološka istraživanja na lokalitetu Sveti Kvirin, sjeverni ulaz u Sisiju. Jedna zanimljiva tema, isto tako tema o kojoj se u kuloarima sisačkim pričalo, šta se tamo našlo, da li se tamo nalazi ulaz u Sisiju, kakvi su to nalazi i tako dalje. Kao što sam rekao, kada je bilo predavanje o željezničkom kolodvoru, pokušat ćemo na proljeće, dakle, ajmo reći 4., 5. mjesec, organizirati nekakve dane otvorenih vrata arheoloških lokaliteta, dakle bit će puno lakše organizirati to na prostoru Svetoga Kvirina, a isto tako ćemo pokušati organizirati obilazak lokaliteta na prostoru željezničkog kolodvora. Tako da evo ga, ako ste voljni, pratite nas kroz medije, tako da onda možete obići i ove lokalitete, naravno uz stručno vodstvo. Evo ga, da ja sada ne duljim, prepuštam riječ Ini. Ina, izvoli. Ja se prvo se približiti. Zahvaljujem na pozivu i dobro večer svima. Ja bih prvo čestitala ravnatelju i ostalim djelatnicima muzeju na u biti uspješno realiziranom ovom ciklusu predavanja. Vidim da iako je zadnje predavanje, zapravo odaziv je još uvijek velik, tako da još jednom čestitke i na ideji i na samoj organizaciji. Kao što je sam ravnatelj spomenuo, tema ovog zadnjeg predavanja u ciklusu je arheološko istraživanje na lokalitetu Sveti Kvirin, odnosno na sjevernom ulazu u Sisciju. Pretpostavljam da ste, ometa me mikrofon, pretpostavljam da ste ovu fotografiju i kartu vidjeli već nekoliko puta tijekom predavanja ova 2 mjeseca. Međutim, ja mislim da je jako važno naglašavati zapravo važnost Siska, odnosno da je Sisak jedan od rijetkih gradova koji leži na parametrima, pokriva parametre antičke Siscije i što doprinese ukupnoj vrijednosti, kulturno-povijesnoj vrijednosti grada. Iako se radi o modernom gradu, o urbanom gradu, zapravo sva arheološka istraživanja su zaštitnog, nekakvog preventivnog karaktera, potaknuta znači građevinskim radovima, infrastrukturnim rješenjima za potrebe funkcioniranja suvremenog grada, što je logično. Međutim, u Sisku je održano do sada, odnosno napravljeno preko 500-tinjak većih i manjih zaštitnih arheoloških istraživanja.
ali zapravo vrlo mali postotak antičke sistije pritom otkriven. Mogli ste i sami vidjeti da u ova 2 mjeseca zapravo Sisak, odnosno bolje rečeno antička sistija, okuplja arheologe diljem Hrvatske iz različitih arheoloških institucija, upravo zbog veličine samoga grada, velikih zaštitnih istraživanja koja su vrlo kompleksna, vrlo višeslojna i ono što bih naglasila, koja imaju užasno puno pokretnog arheološkog materijala, jer zapravo ovo što mi kao arheolozi radimo na arheološkom terenu, znači prilikom iskopavanja, onaj manji dio posla koji mi zapravo radimo kada vi ne vidite, znači prilikom obrade, analize, interpretacije pokretnih arheoloških predmeta, kojih je u Sisku naravno jako puno. Tijekom tih zaštitnih arheoloških istraživanja znamo da je antička sistija pokrivala oko 47 hektara unutar bedema i još 200 hektara koji otpadaju na nekropole. Istraživanja u tim urbanim i povijesno urbanim sredinama su užasno zahtjevna i vrlo su kompleksna, ne samo sa strane arheoloških istraživanja, već i sa strane i konzervacije i prezentacije samih lokaliteta i struktura koje mi otkrivamo, a nekakva polazišna točka uvijek su povijesni izvori, dokumenti i tematska kartografija. Znamo da povijesnih izvora u Sisku, hvala Bogu, ima jako puno, međutim nama arheolozima je puno bitnija ova tematska kartografija preko koje onda mi lociramo pojedine arheološke strukture, raster grada, naselja itd. Sami znate da tematska kartografija Siska zapravo počima sa Marsilijem koji je 1726. godine boravio u Sisku i zapravo je donio taj prvi tlocrt Siska, antičke Sistije. Ono što je nama bitno sa stajališta istraživanja Svetog Kvirina, taj sjeverni ulaz u grad gdje on locira i bedem i zidine koje su se tad vidjele puno u većoj visini nego danas i rimski opkop. Istraživači 18. i 19. stoljeća, pa kasnije 20. zapravo prenose taj položaj sjevernog ulaza u grad od Marsilija i kao što možete vidjeti na ovim kartama, pa i ovoj zadnjoj iz sredine 19. stoljeća, zapravo ispod čitave povijesne jezgre grada Siska, koja se naravno s vremenom sve više razvijala i širila, nalaze se ostaci antičke Sistije, a njihovi parametri se zapravo u potpunosti poklapaju, to je ona vrijednost Siska. Tijekom tih velikih zaštitnih istraživanja, većih, manjih zaštitnih istraživanja koje su se posebno intenzivirali u zadnjih 50 godina, zapravo malo po malo nekako slažemo mozaik rastera te antičke Sistije i njenog urbaniteta kroz sve građevinske faze od 1. do 4. stoljeća, tako da su otkriveni nekakvi osnovni elementi antičke Sistije, od žitnice, termi, luke, sjevernog ulaza u grad, gradskih bedema, glavne gradske ulice Cardo Maximus koja je vodila od sjevernih do južnih vrata, gradske infrastrukture, ulice, kanalizacija, vodovoda itd. I sve te ostatke zapravo nalazimo na cijelom području grada. Zapravo se na cijelom gradu uočavaju 4 recimo horizonta gradnje koje mi možemo pratiti na lokalitetu Sveti Kvirin, što ćemo sad uskoro i vidjeti. To su faza gradnje prve polovice 1. stoljeća, gradnja koja je posebno vezana za Klaudijevo vrijeme i radi se o drvenoj gradnji, o drvenoj arhitekturi. Kako je područje Siska bilo dosta plavno radi Kupe i Save, zapravo je bilo vrlo nepogodno za naseljavanje, tako da su Rimljani zapravo pokušavali stabilizirati tlo, recimo to tako, gradnjom drvenih pilona, odnosno pilotirajući teren, gradnjom drvenih trupaca, pilota ili pilona, kako god, kojim bi stabilizirali onda to plavno tlo. Ta drvena gradnja može se zapravo naći onda na cijelom prostoru Siska. Sljedeća faza je zapravo faza povećane građevinske aktivnosti za vrijeme Flavijevaca u drugoj polovici 1. stoljeća, kada se gradi gradska matrica, ulična mreža, glavna ova gradska ulica Cardo Maximus i nju karakterizira gradnja lomljenom kamenom, opekom, grubom žbukom sa elementima drvene gradnje, nekakvom drvenom supstrukcijom. Potom slijedi faza reurbanizacije grada za vrijeme Septimija Severa, krajem 2. početkom 3. stoljeća i radi se zapravo o gradnji javnih zgrada, a nju karakterizira više manje monumentalna arhitektura, građevine sa stupovima, kapitelima, ožbukanim zidovima, mozaicima, kipovima i tako dalje.
Arheološki najbolje dokumentirana ova zadnja faza 4. stoljeća, za vrijeme Konstantinovog i post-Konstantinovog vremena, a za njega je najviše karakteristično recimo ojačanje ili pojačanje supstrukcije bedema, koje je zabilježeno i na sjevernom ulazu u grad, pa tako i na južnom. Zapravo Sisak, današnji grad Sisak, znači iako leži zapravo na antičkoj Sisci, ima sreće što u njegovoj cjelini postoje 3 takozvane prazne zone koje su uvrštene u prostorni plan grada Siska kao mjesta budućeg arheološkog parka, znači mjesta na kojima bi se sustavno vršila arheološka istraživanja, konzervacija i prezentacija otkrivene arhitekture. Zapravo istraživanja u ovakvim sredinama zahtijeva jedan dobar i pozitivan dijalog između arheologa, konzervatora i urbanista prilikom planiranja svih ovih radnji. A namjera i konzervatorskog odjela i grada Siska je zapravo prezentirati arheološke ostatke Sisci je na taj način povezati prošlost sa suvremenim načinom života, naravno na mjestima gdje je to moguće, a ova 3 mjesta su baš ta mjesta gdje je to moguće. Radi se o lokalitetu Sveti križ na južnom perimetru grada, Sveti Kvirin na sjevernom i terme koje se nalaze na zapadnom dijelu ispod današnje šetnice uz Kupu. Terme su djelomično istražene u nekoliko navrata, one su zaštićene, zatrpane i čekaju naravno neka bolja vremena za prezentaciju. Sveti križ je istraživala kolegica Tanja Lolić koju ste imali priliku čuti prošli četvrtak od 1997. do 2001. i taj lokalitet, kao što sami znate, je danas prezentiran. Sveti križ i Sveti Kvirin se zapravo nalaze u 2 skroz drugačija dijela grada ili kvarta. Sveti križ se nalazi u samom centru, što i sami znate, on je prezentiran javnosti i zapravo ima tu mogućnost svakodnevne komunikacije s ljudima, dok Sveti križ se nalazi na samom sjevernom ulazu u grad, u industrijskoj zoni, u blizini željezničke pruge, tako da je zapravo i prezentacija cijele te arheološke zone ili arheološkog parka Sveti Kvirin ima nekako drugačiji pristup u smislu revitalizacije cijelog kvarta, a ne samo lokaliteta, što ćemo vidjeti kasnije. Već sam spomenula znači, da tematska kartografija 18. i 19. stoljeća, počevši s Marsilijem, zapravo locira taj sjeverni ulaz u grad, koji je vidljiv na Marsilijevim crtežima, a kasnije, u biti ta tematska kartografija će zapravo poslužiti za početak radova na tom sjevernom ulazu u grad prema Marsilijevim crtežima, isto tako prema slučajnim nalazima s početka 20. stoljeća, manjim zaštitnim istraživanjima i nekim nesretnim okolnostima. Sama zona ostala neizgrađena jer je na tom mjestu u 19. stoljeću funkcioniralo groblje koje je ekshumirano 60. godina prošlog stoljeća i zato je zapravo ta površina ostala prazna i neizgrađena. U 18. stoljeću na tom mjestu se gradi barokna kapela Svetog Kvirina i po tome je cijela ta arheološka zona i arheološki park su dobili naziv Sveti Kvirin. Da, 1944. godine, da ne zaboravim, znači eksplozijom bombe, otkriveni su dijelovi sjevernog bedema, sjeverne crkve kapele Svetog Kvirina, a 1977. godine za gradnju vrtića vršena su zaštitna istraživanja, prilikom kojeg su također dokumentirani otkriveni dijelovi antičke arhitekture. Zapravo ova veća zaštitna, pa potom i sustavna arheološka istraživanja započimaju sa 2003. godinom, kada se rade zaštitna istraživanja za gradnju novog vrtića na ovom južnom dijelu ove arheološke zone. Prvo su se napravila geofizička istraživanja koja su tad već pokazala da se radi o jednom iznimnom lokalitetu i na ovim geofizičkim georadarskim snimkama možete vidjeti ostatke glavne ulice Cardo Maximus i ostatke antičke arhitekture, odnosno radi se o 3 rimske inzule. Iste godine vrše se arheološka istraživanja na površini od nekih 2000 metara kvadratnih kojima se trebalo potvrditi ta geofizička istraživanja. Istraživanje je vodila kolegica Tanja Lolić, opet iz konzervatorskog odjela u Zagrebu i tijekom istraživanja otkriveni su dijelovi rezidencijalne arhitekture s početka 2. stoljeća
sa jednim dvorištem ili atrijem, sa mogućim hramom na zapadnoj strani, a ispod ove arhitekture također su nađeni dijelovi drvene arhitekture iz 1. stoljeća. Ovo je tlocrt te iste situacije kojeg donosi kolegica Lolić, gdje možete vidjeti ostatke te arhitekture pronađene i ono što je zanimljivije, ostatke i kanalizacije i karda, znači koji je ovom prilikom onda i arheološki potvrđen s obzirom na ove geofizičke snimke koje pokazuju ga znači na ovom južnom dijelu. Kardo se kasnije može pratiti i prema sjevernim vratima na Svetom Kvirinu, što ćemo vidjeti, i naravno prema jugu gdje izlazi na južna vrata i zapravo je nađeno nekoliko lokacija u gradu, možda posljednje na ovom velikom zaštitnom istraživanju kraj kolodvora što je bilo. Zapravo iste godine, te 2003. dolazi do izmještanja vrtića koje je trebalo bi biti znači na ovom južnom dijelu i cijela ta arheološka zona površine 1,5 hektara uvrštena je u zaštićenu zonu. Te godine je utemeljen arheološki park Sveti Kvirin i cijela zona je uvrštena u prostorno-plansku dokumentaciju grada Siska s namjerom arheoloških istraživanja, ali sustavnih, ne ovih zaštitnih, nego znači sustavnih, kontinuiranih, konzervacije i prezentacije arhitekture. Također arheološki park Sveti Kvirin dio je projekta Vijeća Europe i Ministarstva kulture Republike Hrvatske pod nazivom Rehabilitation of the Heritage in the Southeast Europe. Zapravo arheološka istraživanja kreću sljedeće godine 2004. i od tada se kontinuirano provode, evo ove godine će biti već 12. godina. U istraživanjima sudjeluje više institucija, zapravo od Konzervatorskog odjela u Zagrebu, Gradskog muzeja Sisak, tvrtke Kaducej i Odsjeka za arheologiju Filozofskog fakulteta u Zagrebu. I svake godine osim arheoloških istraživanja radi se i preventivna sanacija lokaliteta i preventivna konzervacija. Zapravo već u prvim godinama istraživanja pokazalo se, koji su započeli upravo zbog Marsiljevih crteža i podataka Stjepana Vrbanovića, pokazalo se da je situacija ovog sjevernog ulaza puno kompleksnija nego što se dalo uopće pretpostaviti. I već u tim prvim godinama pokazalo se da se radi o višeslojnosti tog lokaliteta, od nekakvom kontinuiranoj gradnji na istom mjestu. Prva faza gradnje u tim počecima istraživanja zapravo je pokazala ostatke kanalizacije i karda iz druge polovice, koje pripada drugoj polovici 1. stoljeća. Kardo se nalazi ovdje između ova dva velika i moćna zida koji idu sjever i jug. Na ovoj fotografiji se ne vidi, ali možete ga vidjeti ovdje na ovom tlocrtu. Taj isti kardo, znači ide direktno na ovu južnu sondu koju sam pokazala malo prije. Sljedeća faza gradnje zapravo su ova dva velika zida smjera sjever i jug, koja se nastavljaju na temelje konstrukcije luka ili slavoluka, a između njih nalazio se kardo širine 9 metara. I sljedeća faza, znači taj monumentalni zapravo ulaz u Sisciju pripadao bi negdje drugoj polovici 3., početku 4. stoljeća i imamo još dijelove bedema iz 4. stoljeća, a to je ono vrijeme zapravo ojačanja i pojačanja bedemskih struktura i taj bedem je funkcionirao zajedno s tim monumentalnim ulazom u Sisciju. Dijelovi kanalizacije i karda zapravo su dio iste infrastrukture koji se mogu pratiti po cijelom gradu, a tu na Svetom Kvirinu nalaze se direktno ispod tog monumentalnog ulaza iz 4. stoljeća. Ta kanalizacija se nastavlja i dalje ispod barokne crkve Svetog Kvirina, što je otkriveno 2008. godine kada je Gradski muzej Sisak radio na konzervaciji i sanaciji barokne crkve Svetog Kvirina. Ostaci bedema su zapravo dosta loše sačuvani, međutim smatra se da se radi zapravo zaista o ojačanju te strukture bedema iz 4. stoljeća po mješovitom načinu gradnje koja je isto zabilježena na južnom perimetru grada, odnosno na lokalitetu Sveti Kvirin. Bedem je dosta, ti ostaci zapravo bedema su dosta uništeni,
većinom ukopom novovjekovnog groblja i sekundarnim korištenjem materijala opeke cigle za gradnju Svetog Kvirina. Sljedeća faza bi bili dijelovi portika koji su nađeni sa sjeverne i zapadne strane Svetog Kvirina i prema istraživačima pripadali bi i po pokretnom arheološkom materijalu i po ovim postamentima koji su nađeni pripadali bi 2. stoljeću. Tako da zapravo već na početku samih istraživanja se vidjelo da se radi o jednoj višeslojnoj stratigrafskoj situaciji, slojevitosti lokaliteta gdje se ta kronološka slojevitost zapravo može pratiti od druge polovice 1. stoljeća pa do 18. stoljeća gradnjom barokne crkve Svetog Kvirina. 2008. godine Gradski muzej Sisak, osim što radi na sanaciji i konzervaciji barokne crkve Svetog Kvirina, otvara arheološku sondu, znači sa ove južne i sjeverne strane ovog luka ili Slavoluka. Ovdje zapravo imamo jedan školski primjer arheološke stratigrafije, onako baš udžbenički primjer, gdje vidite ostatke ovog temelja, znači luka ili Slavoluka i ovog velikog zida koji doslovno leže na jednoj starijoj građevini. Kasnijim istraživanjima, što ćemo sad vidjeti, ispostavilo se da se radi o jednom trapezoidnom objektu iz najranije faze iz 1. stoljeća. Sama građevina, koja se kasnije ispostavila da se radi o jednom velikom trapezoidnom objektu, građena je kamenom, lomljenim kamenom, opekom, žbukom i sa elementima drvene gradnje, a sve je završavalo sa horizontalnom poslaganom opekom. Elementi drvene gradnje su vidljivi tu sa i unutrašnjih i vanjskih strana svih zapravo zidova cijelog ovog objekta, ali na ovoj fotografiji možete ih vidjeti ovdje. Za one koje ne vide, evo ga, tu sam ih malo pojačala. Na sljedećim slajdovima, znači, uvijek će se pojavljivati ovaj tlocrt sa crvenom oznakom, tako da znate o kojem području je riječ, da se možete lakše snaći. Isto tako, sa i južne i sjeverne strane ove prostorije nađeni su drveni piloni koji su zapravo služili najvjerojatnije za stabilizaciju tla, ono što sam na početku govorila, i za konstruktivne elemente građevine. Piloni su zapravo jako dobro sačuvani, promjera su neki 20-30 cm, oni su poslani na daljne analize i nalaze se zapravo u jednom glinovitom tlu u geološkom sloju, ne arheološkom, tako da je najvjerojatnije ta glina sačuvala drvo koje zapravo u ovom našem arheološkom okruženju, s obzirom da se radi o organskom materijalu, vrlo brzo propada. Ovaj cijeli dio je zaštićen i zapravo je napravljena jedna vrsta pokosa prema kapeli Svetog Kvirina. To bi se nalazilo ovdje. 2010. godine, pa sve do 2014. Odsjek za arheologiju Filozofskog fakulteta u Zagrebu nastavlja istraživanje u tom sjevernom dijelu otvorene sonde, odnosno, kako se ispostavilo, u sjevernom dijelu upravo ove trapezoidnog najstarijeg objekta. Nama je istraživanje na Svetom Kvirinu izrazito bitno, ne samo iz ovog s ove znanstveno-istraživačke strane, već i s edukativne, s obzirom da svake godine na lokalitetu sudjeluju između 15 i 20 studenata odsjeka za arheologiju, koji onda na Svetom Kvirinu odrađuju obaveznu terensku nastavu, tako da su studenti u prilici sudjelovati na jednom iznimnom lokalitetu, višeslanom lokalitetu i zamršene i stratigrafske slike i metodološki zanimljivo, tako da nam je to onda dobro i s te strane. Zapravo Sveti Kvirin, iako se nalazi na neizgrađenom području, je jako puno devastiran i ta devastacija zapravo traje skoro 2 stoljeća, počevši korištenjem sekundarnog materijala, znači antičkih građevina, opeke, cigle, kamena za gradnju Svetog Kvirina, zatim ukopom recentnih grobnica, parcelacijom groblja, ekshumacijom tog istog groblja, gradnjom vrtića, ograda za vrtić, ograda za stambene zgrade i naravno svih elemenata moderne ove infrastrukture, šahtova za kanalizaciju, vodovod i tako dalje. Tako da zapravo to otežava i arheološke radove, a posebno geofizičke radove.
i remeti naravno i cijelu arheološku sliku. Ovo su ovdje dole je jedna moderna arheološka stratigrafija, što onda iz profila možemo recimo izvući predmete iz 60. i 70. godina prošlog stoljeća, pa nam je to isto zanimljivo. Ovdje možete vidjeti jedan primjer upravo takvog oštećenja antičkog zida, ove trapezoidne prostorije, parcelacijom u biti novovjekovnog groblja. I ovdje možete vidjeti da taj zid je doslovno nasjeo na antički zid i uništio ga je sa ove zapadne i sjeverne strane, tako da on i visinski nije sačuvan u svojoj pravoj visini i tu nedostaje taj gornji red slaganja opeke. Isto tako ova bočna prostorija je bila doslovno zapunjena sa metar i pol, ja mislim otprilike, sloja cigle, kamena, žbuke, opeke i tako dalje, što nismo našli na niti jednom drugom segmentu ni položaju na lokalitetu i vjerojatno onda riječ isto tako o bacanju recimo otpada prilikom gradnje ovog novovjekovnog groblja. I zapravo nakon prve te naše sezone istraživanja 2010. dobili smo tlocrt te trapezoidne prostorije, najstarije građevinske faze koja vjerojatno pripada drugoj polovici ili sredini 1. stoljeća, koja ima nekakva dvije bočne prostorije, kako ih mi zovemo, ali zapravo dva bočna paralelna zida, širina između njih je oko 2,5 metra. Cijela prostorija je dužine 16,5 metara, a širine 18 metara. Gradnja je ista kao i na ovom južnom dijelu, znači kamen, žbuka sa dijelovima drvenih elemenata, što ćemo sad vidjeti, koji završavaju horizontalno slaganom ciglom u 2 reda ili u 5, što je slučaj na ovom najširem i najdebljem zidu. Tijekom istraživanja u ove 4 zapravo kampanje našli smo preko 70 komada rimskog novca, što i ne čudi zapravo, s obzirom da znate da je u Sisci postojala kovnica novca. Ovo su samo neki od konzerviranih novaca, ostali su još uvijek na konzervaciji u Arheološkom muzeju u Zagrebu. I ovo su još neki konzervirani predmeti od kojih se najviše ističe, meni najljepša, jel? Mali olovni kipić Minerve, visok svega 6 cm. I ovdje sad moram spomenuti našeg bivšeg studenta, danas kolegu, vašeg sugrađanina Tomislava Franića, koji je napisao diplomski rad, napravio diplomski rad na obradi keramičkog materijala iz jednog sloja koji je zapravo dao najviše pokretnih arheoloških predmeta, ne samo keramičkog materijala, već i svog ostalog. Radi se o najdebljem i najkompaktnijem sloju zapravo na lokalitetu, a Tomislav je obradio keramičke nalaze iz tog sloja kojeg smo praktički kopali u 2 kampanje. I ovo su neki od rezultata iz njegovog diplomskog rada i kao što možete vidjeti, najviše je zastupljeno kuhinjsko posuđe, više od 50%, od toga od funkcionalnih oblika najzastupljeniji su lonci, a od ostalih funkcionalnih oblika tu je klasičan repertoar, znači od tanjura, zdjela, poklopaca, vrčeva, čaša, amfora, pa i ovih keramičkih svjetiljki i tako dalje. Ovo su samo neki od primjera restauriranih posuda iz ovih kampanja, znači tanjuri, poklopci, tarionici, zdjele, da ne bude da samo zidove pokazujem. 2011. godine, zapravo u dogovoru sa konzervatorima, zapravo je pomaknut ovaj zid novovjekovnog groblja, tako da smo bili u mogućnosti nastaviti sa istraživanjem na ovom tu zapadnom prostoru. I s te strane se zapravo otvorila jedna šira površina i spojili smo se također s područjem koje u isto vrijeme vodi Gradski muzej Sisak. Tako da smo svih ovih godina zapravo simultano radili na lokalitetu, znači mi Odsjek za arheologiju i Gradski muzej Sisak sa ove zapadne strane. Zid je 2012. opet smo nastavili na istom području, naravno idući sve više u dubinu. I možete vidjeti na ovoj fotografiji, na mjestima gdje se nalazi taj zid od parcelacije groblja, da je zid uništen, a onda opet imamo redove slaganih cigli. Ovaj sjeverni zid uništen je, nažalost, radi šahta za kanalizaciju, ja mislim. Ovo je taj isti, pogled na taj isti zid gdje možete vidjeti da on i visinski, znači isto
nije sačuvan, a šah se nalazi doslovno pola metra zapravo od njega. Što se tiče gradnje, kažem, ona je ista kao i naravno i na ovom južnom dijelu i naišli smo na dijelove drvene elemente gradnje sa unutrašnje i vanjske strane svih zapravo otkrivenih zidova, sa i ovih bočnih i zapadnih, sjevernih, južnih, znači svugdje smo naišli na iste ostatke. Radi se zapravo o vertikalnim utorima za grede koje se onda jako dobro vide u gruboj žbuci. Evo, za ove koje ne vide, oni su se na ovom najdebljem i najširem zidu, znači tu nalazili na ovim mjestima. Ono što je zanimljivo da su sve te grede ili nosači, kako god ih zvali, su uniformirani. Praktički iste su širine između 25 i 28 cm i njihovi tragovi su dobro vidljivi u žbuci. Naravno, kako se radi o organskom materijalu, o drvu, imamo zapravo samo tragove drva, nemamo cijelu dasku. Sve te vertikalni utori za grede vežu se i za pripadajuće rupe za stupove, koje zapravo pratimo od početka zida, što ćete kasnije vidjeti, tako da su vjerojatno zajedno činili nekakve konstruktivne elemente gradnje. Neki od tih vertikalnih nosača, što je zanimljivo, imaju dodatna pojačanja i imaju probušene rupe koje idu kroz cijelu konstrukciju zida. Ovdje su na slici ova dva, znači, krajnja vertikalna utora sa po jednom rupom koja ide, znači, kroz cijelu konstrukciju zida, a kako se svake godine, znači, spuštamo sve niže i niže, prošle godine, znači, vidjeli smo da neke vertikalne grede imaju po 2 rupe, a neke čak i po 3. Također, osim ovih vertikalnih utora za grede, našli smo na ostatke i horizontalnih utora. Ovdje možete vidjeti jednu, a ovo je detalj, znači, ove iste grede, gdje praktički onda možete vidjeti da je vidimo kao tragove doslovno na ovoj žbuci. A na ovoj slici imate tloucrt o kojem zidu je riječ. Isto, ovdje smo našli na jednu podosta veliku horizontalnu gredu, a ono što je zanimljivo, meni posebno zanimljivo, to je ova vertikalna greda, koja onda ima i dodatno pojačanje, znači ima jednu dodatnu letvicu koja služi za stabilizaciju onda ovog vertikalnog nosača i vrlo jasno se onda vidi u toj gruboj žbuci. Što se tiče ovih rupa za stupove koje su zapravo čine zajedno te nekakve konstruktivne elemente gradnje, njih praktički pratimo od početka pojavljivanja zida i one su raspoređene u nekakav pravilan i organiziran sistem gradnje, tako da ih možete doslovno pratiti, mislim da su razmaka 1 metar, tako da ih možete doslovno i nalaziti u obrisu zemlje. Znači, pratimo ih zapravo od početka samog zida i svake godine smo ih onda praznili kako bi se spuštali sve niže i niže. Neke rupe su duboke i preko 2 metra, tako da zapravo smo ih kopali koliko nam ruka ide dole, jer drugačije ne bi mogli, zato što se radi o malim rupama, jednostavno nemate mjesta i onda kako bi se svake godine spuštali slojevima, tako smo svake godine istraživali te rupe za stupove. Zapravo u vrlo malo tih rupa za stupove smo našli ostatke drvenih nekakvih konstrukcija. Ovdje je jedna u smeđu što vidite, znači su ostaci drva. Međutim, samo da otvorim sve, jedna ta rupa za stup je bila vrlo zanimljiva, ova krajnja koja je imala dodatna željezna pojačanja. Ovo tu što vidite, što viri su željezni klinovi i željezni obruč koji se zapravo nalazi oko cijele te rupe za stup koji je držao valjda veliki masivni drveni stup i još je unutra su nađena još 3 željezna klina kao dodatno pojačanje, očito za jedan masivni drveni stup koji je isto tako držao jednu masivnu konstrukciju. 2013. godine stali smo na jednom pjeskovitom sloju za koji nam se činilo da nije riječ o arheološkom sloju, odnosno sloju koji pokazuje tragove ljudske aktivnosti, već da je riječ o nekakvom aluvijalnom sloju. I u dogovoru s konzervatorima naravno smo odlučili napraviti jedan probni rov da vidimo gdje je temeljna stopa tog zida,
koliki je taj zid i gdje je tu kraj. Jer zapravo nekad budemo skroz frustrirani na Kvirinu zato što mislimo da tamo uopće nema kraja, zato što je teren toliko dubok. Zapravo na ovoj najnižoj razini do današnje u biti razine Siska ima 8 metara. To je jako velika dubina. Nama se to možda na terenu ne čini tako jer se radi o velikoj otvorenoj površini, ali zapravo 8 metara je poprilično velika visina. Neke zidove smo, pogotovo je bočne, otvorili u visini od 2 metra i nije im bilo kraja. Jednostavno smo pokušavali i radi planiranja budućih arheoloških istraživanja, prije svega konzervacije, prezentacije, vidjeti što se tu dešava. Ti zidovi, naravno, kako se radi o velikoj količini otvorenih zidova, moraju se i zaštititi, preventivno konzervirati. Nije dobro da su ovako otvoreni i zato smo odlučili vidjeti gdje je kraj tog zida, gdje je temeljna stopa, gdje završava, da se mogu onda planirati i buduća arheološka istraživanja i konzervacija, prezentacija, kako to već ide. Taj nekakav probni rov napravili smo kroz taj sloj koji je zapravo skoro 1,5 m debel i naišli smo na jednu vrlo zanimljivu situaciju i išli smo preko jedne rupe od stupa i na ovaj vertikalni utor u zidu i naišli smo na zanimljivu situaciju koja zapravo pokazuje da je riječ o istoj situaciji kao što je na ovom južnom dijelu. Radi se o drvenom pilonu, znači te rupe sve kojih pratimo od početka zida su zapravo drveni piloni koji su se nalazili na tom mjestu. Taj drveni pilon bio je ukopan opet u masnu glinu koja je očito bila dobra okolina za konzerviranje, tako da je dosta dobro sačuvan, a ovo tu što vidite što se svijetli, to je zapravo voda, znači došli smo do razine vode i tu našoj sreći nije bilo kraja jer smo onda shvatili da ima kraja uopće istraživanju na Kvirinu. Sam način gradnje je također vrlo zanimljiv, ne znam da li vidite, znači u samom zidu nalazi se polukružno ožbukano udubljenje koje je zapravo nastavak ovog istog pilona koji je u stvari držao tu samu konstrukciju, odnosno stabilizirao praktički cijelu građevinu, a odmah iznad nje nalazi se opet taj vertikalni utor za grede sa ta te dvije šuplje u dubine. Ovo je tu malo izbliže, tako da možete vidjeti to polukružno udubljenje u zidu koje je ožbukano, znači namjerno napravljeno. Ista situacija je znači s ove južne strane, na ovoj fotografiji koju smo vidjeli, to je ova tu situacija. Evo ga za pilon i praktički se nalazi skroz na nasuprotnom kraju ovog sjevernog dijela. Tako da smo zapravo sad došli do dubine od 2,70 m od početka zida. Znači to su jako velike dubine i zapravo se radi o jednoj jako monumentalnoj građevini koja je funkcionirala ili u prvoj polovici prvog ili početkom 1. stoljeća i zapravo obilježava tu prvu fazu, građevinsku fazu na lokalitetu Kvirin. Da bi bili sigurni, poslali smo 2 uzorka iz ovog tu sloja na geomorfološku analizu i zapravo smo dobili iste podatke da se radi o prirodno natoloženom sedimentu, odnosno riječnom sedimentu bez tragova ljudske aktivnosti, znači vjerojatno koji je nastao plavljanjem kupe, pretpostavljamo. I sad pitanje svih pitanja, čemu je ova trapezoidna prostorija služila, zapravo dok istraživanja su još u tijeku, dok još traje, možemo imati samo nekakve preliminarne rezultate i preliminarne interpretacije. Ono što znamo da se radi o prvoj građevinskoj fazi, da je cijeli taj očito veliki monumentalni objekt funkcionirao zajedno sa opkopom i da je služio tada kao ulaz u grad. Vjerojatno kasnije u nekoj fazi naravno taj cijeli dio se preslojava sa novim ulazom, s ovim monumentalnim ulazom, sa trijumfalnim lukom, sa ovim velikim zidovima. A ovaj tu dio je vjerojatno možda bi služio kao neka vrsta premošćenja preko opkopa, znači gdje imamo ove drvene pilone, drvene konstruktivne elemente gradnje i nekakvu stabilizaciju tla za premošćivanje tog opkopa. Kažem, to je za sad nekakva preliminarna interpretacija dok se cijela površina ili barem još jedan djelomičan dio ne otvori. 2012. godine ponovili smo i geofizička istraživanja, ona prva su napravljena 2003. Međutim, u međuvremenu, naravno, kako tehnologija i napreduje, imamo nove instrumente sa jačim antenama, jačim signalima,
Tako da smo odlučili napraviti georadarska istraživanja na cijelom području parka i ponoviti ova na južnom dijelu. Prvi puta smo radili na području vrtića i na ovom sjevernom dijelu i na ovim okolnim ulicama. Ovo su rezultati geofizičkih istraživanja i arheološka interpretacija iste ove situacije, možda je tu puno jasnije. Naime, geofizička istraživanja također ne funkcioniraju baš najbolje u urbanim sredinama, znači gdje ih ometaju moderne infrastrukture, kabeli, šahtovi, kanalizacije i ostalo. Ovdje je dodatni problem još bio, su bili ukopi, ovi recentni ukopi iz 19. stoljeća, tako da su najbolje rezultate smo dobili još uvijek na južnom ovom dijelu. Na sjevernom dijelu zapravo nismo dobili nikakve, nažalost, rezultate, baš zbog tog ukopa novovjekovnog groblja. Na vrtiću smo dobili donekle dobre rezultate, znači ipak imamo tragove nekakvih antičkih građevina. Međutim, ono što je najzanimljivije je što smo dobili ostatke bedema, to ovdje se vidi na ovim snimkama, a arheološka interpretacija bi bila tu, koji ide prema jugozapadu s nekakvim signalima koji bi značili nekakva dodatna pojačanja, moguće kule, ali to nismo sigurni, znači ovdje trebamo arheološku potvrdu, može biti samo nagađanje za sad dok to arheološki ne potvrdimo. I zapravo na osnovu i geofizičkih i arheoloških istraživanja i povijesnih dokumenata može se rekonstruirati jedan dosta veliki pojas tog elipsastog bedema. Ovo su nekakvi istraženi, znači popunjeni su istraženi položaji, a ovo je samo znači nekakva spojena rekonstrukcija. I zapravo svim dosadašnjim istraživanjima ustanovljeno je 6 faza gradnje na istom prostoru, znači ta nekakva kronološka slojevitost koja je rezultirala i velikim visinskim razlikama jer je funkcionirala zajedno sa opkopom, pa imamo tu razliku od 8 metara, znači od današnje razine Siska, a isto velike razlike visinske između ovog objekta iz 1. stoljeća i Svetog Kvirina iz 18. Ono možete vidjeti doslovno stepeničasto, znači prema gore. I zapravo imamo arheološku potvrdu sjevernog ulaza u grad. Na zračnoj fotografiji iz 2013. malo je mutnjikava, ali se vidi. Znači imamo taj objekt trapezoidni iz 1. stoljeća, zatim dijelove kanalizacije iz Karda iz druge polovice 1. stoljeća, zatim dijelove portika iz 2. stoljeća, dijelove tog masivnog i monumentalnog ulaza i trijumfalnog luka iz kraja 3. početka 4. stoljeća, ojačanje bedemsko iz 4. stoljeća i na kraju baroknu kapelu Svetog Kvirina iz 18. stoljeća. 2014. nismo bili u mogućnosti vršiti arheološka istraživanja zbog nepovoljnih vremenskih uvjeta, velikih poplava i kiša kojima ste nažalost i sami bili svjedoci, tako da lokalitet je bio zapravo skroz poplavljen, tako da su sredstva preusmjerena na sanaciju zatečenog stanja, zaštitu lokaliteta, sanaciju i konzervaciju. Sanacija uključivala saniranje zaštitne nadstrešnice iznad Svetog Kvirina, stabilizaciju trijumfalnog luka, fugiranje zidova, popunjavanje pukotina na zidovima koji su naravno s vremenom nastali, tesanje profila, znači koji su se prilikom tih velikih kiša i velikih poplava zapravo dosta urušili i gradnju prilazne rampe samom nalazištu, tako da zapravo pripremimo lokalitet za ovogodišnje istraživanje. I za kraj ovo je znači područje cijele arheološke zone, arheološkog parka Sveti Kvirin, kojemu je dalje za cilj znači, vršiti sustavna arheološka istraživanja, konzervirati otkrivene dijelove arhitekture i prezentirati ih. Znači, ali prezentirati u smislu kontinuiranosti i slojevitosti na jednom mjestu od 1. stoljeća pa do barokne kapele Svetog Kvirina, sačuvati memoriju na groblje koje je tu bilo i isto tako na ovom južnom krajnjem dijelu parka u planu je interpretacijski centar na mjestu tvornice alkoholnih pića Segestika, koji je isto izniman primjer industrijske arhitekture, koji bi zapravo ne bi služio samo arheolozima, znači ne bi bio interpretacijski samo znanstveno-istraživački centar,
bio bi multimedijalni centar koji je bio otvoren građanima Siska za povremene izložbe, predavanja, koji bi valorizirao industrijsku baštinu, koji bi zapravo privukao građane u ovaj dio grada, a isto tako bi sjedinjavao, recimo to tako, i arheološku baštinu i cjelokupnu kulturnu povijesnu baštinu grada Siska. I zahvaljujem na pažnji. Evo, zahvaljujem Ini na ovom jednom zaista interesantnom predavanju. Ja moram priznati da nisam znao ovoliko detalja. Ovaj teren je zaista kompleksan, slojevit. Za nas Siščane, dakle, tu je Rim, onda poslije toga kapela Svetog Kvirina i groblje i to je u principu to. Ali zapravo sam lokalitet, taj antički, vidjeli smo i sami kakva je situacija na njemu. Dakle, od prvog stoljeća pa nalazi pa dalje. Zapravo jedna interesantna priča za buduću prezentaciju samoga lokaliteta. Konzervacija se tu traje. Naravno, postoje, to sam zaboravila reći, konzervatorski planovi, naravno, vezani za lokalitet, ali nije ni jednostavno i prezentacijski se odlučiti koji dio kada i prezentirati. Pa ne znam, grad Sisak i Ministarstvo kulture prošle godine su uložili dosta financijskih sredstava da bi se sam lokalitet očuvao, da bi se ojačali zidovi, pomakla se ograda, napravila se novi pokos zapravo za ulaz na sam lokalitet, spušten je krov sa kapele Svetog Kvirina, dakle na jednu nižu razinu s obzirom da su kontinuirane krali tu metalnu konstrukciju, tako da je sam krov bio jako opasan, recimo kad je puhao vjetar, se stajali ispod njega, mislim to je stvarno bilo zastrašujuće, tako da je teren prošle godine saniran uz dosta sredstava, da se jednostavno u narednim godinama omoguće daljnja istraživanja na ovom lokalitetu. Mislim, vidite, zapravo ovo je u principu jedini lokalitet koji se sad već godinama kopa u kontinuitetu na prostoru našega grada i zapravo s daljnjim financijskom pomoću i Ministarstva kulture i grada Siska, eventualno iz nekakvih fondova, što bi se reklo iz Europske unije. Ja se nadam da će taj lokalitet da će na njemu i dalje raditi i da će doći do one faze prezentacije kada će ljudi moći dolaziti na lokalitet, gledati, dobivati određene informacije, što je zapravo za nas i posebno bitno, i ne samo s ovog povijesnog, nego i turističkog aspekta. Onda u principu ćemo imati očuvan sjeverni dio, sjeverni rub Siscije i ovaj južni sa Siscijom i Situ, tako da onda već imamo neku interesantnu priču za dalje. Ja. Dobro, evo sad da ne duljimo, da li ima možda kakvi pitanja? Da, slobodno možete pitati. Da, može kasnije, a u principu dakle, u ponedjeljak 30. ožujka u 12 sati ja vas onda pozivam na okrugli stol s temom arheologije o budućem razvoju grada Siska. Mislim, zaista u ovih 8 predavanja mogli smo vidjeti koliki je kapacitet našega grada na temelju same arheologije. Ja bih vas zapravo pozvao da oni koji normalno mogu, jer u 12 sati je sam okrugli stol, da dođu, da kažu nekako svoje mišljenje, neke svoje ideje, da to izmijenimo i da jednostavno dođemo do nekakvih zaključaka na temelju toga. Jel? To je zapravo vrlo interesantan problem. Dakle, Sisak ima zaista bogatu kulturnu i povijesnu baštinu, ali ta arheologija je nekakav temelj, dakle, od tuda sve kreće, tuda možemo razvijati priču i Stari grad i naša stara gradska jezgra i nadovezati se na naše 3 rijeke i industrijsku baštinu i tako dalje, a zapravo arheologija je temelj. Kada napravimo nekakve relevantne planove za prezentaciju, istraživanje i prezentaciju naše arheološke baštine, napravit ćemo puno i za naš budući razvoj grada. Dakle, mi smo svjesni sami da industrija više nije, što je nekada bila, da pače u debeloj smo fazi deindustrializacije i pretvaramo se, ako već nismo, u ekološki grad, tako da svakako arheologiju treba iskoristiti u nekakvim budućim planovima razvoja našega grada. Jedan dodatni identitet dobije grad. Tako je, mislim,
u ponedjeljak bi trebale doći, dakle, i stručnjaci i političari, dakle, jedan širi spektar naše gradske populacije, tako da onda malo raspravimo i o toj problematici. Okrugli stolovi su obično prilika da se razmijeni mišljenje, da se dođu do još nekakvih informacija, tako da evo, još jednom vas pozivam, znači ponedjeljak 30. ožujka u 12 sati ovdje kod nas u muzeju. Ako nema kakvih pitanja, evo, ja bih vam se zahvalio još jednom. Ima jedno pitanje. Evo ga. Kolega Pajnar je rekao da ne smijem, da će on. A ja bi ipak, ne treba. Ovako, kako smo mi u ovom prostoru, u zelenoj travi i u ravnici, moje pitanje je kratko. Jel ste pokušali istraživati otkud je ovaj kamen koji je u kompletnom istraživanju arheologije Siska, kamen je prisutan. I onda na kamen ide cigla. Za ciglu nam je jasno, imamo blata, zemlje i tako smo to dalje vjerojatno zidali. Kamen je u principu krečnjak, tako? Imamo mi tu blizu 20 km vodu koju smo iz Čuntića dobili. Pretpostavka je da je bio kamen. Da li ste se bavili istraživanjem tog kamena koji je morao doći na ove prostore? Ne, znam šta pita. Konkretno na ovom tijekom naših istraživanja, znači na Kvirenu, mi nismo to radili, nismo radili analize kamena, iako nam je sad plan raditi što više analiza, zapravo svega, što je svega više moguće. Radit ćemo analize i opeke i ovih kugli što smo našli, to nisam ni spomenula, kamenih i masu tih analiza ćemo raditi, kamen nismo radili. Ja ne znam da li su ostali koji su radili u Sisku radili kamen, ali mi osobno za sad nismo, tako da to je moj odgovor. Naravno, pa hvala Bogu, da. Iz Dioklecijanove palače. Dobro, evo ja zahvaljujem još jednom, pozivam vas na jednu manju zakusku i vidimo se u ponedjeljak. Hvala lijepo.